U Nemetinu, nedaleko od Osijeka, 14. kolovoza 1992. provedena je najveća razmjena ratnih zarobljenika u Domovinskom ratu, po principu svi za sve. U istom mjestu, još 27. ožujka, razmijenjen je 381 hrvatski za 40 srpskih zarobljenika, a 5 mjeseci nakon toga iz srbijanskih logora na slobodu je pušteno 714 logoraša, od kojih su mnogi punih 9 mjeseci proveli u zatvorima na području Srbije. Zatočenici su bili izloženi okrutnom fizičkom zlostavljanju, silovanju, verbalnom i ostalim oblicima iživljavanja, poput izvođenja na lažna strijeljanja. Bili su zatočeni u krajnje nehumanim uvjetima, obavljali teške fizičke poslove i dobrim dijelom bili lišeni i osnovne medicinske pomoći. Konstantno su bili podvrgavani takozvanim ispitivanjima, te su u okrutnim okolnostima prisiljavani priznavati krivnju za ono što im se stavljalo na teret. Sremska Mitrovica bila je najveći logor za hrvatske zarobljenike na teritoriju Srbije, a u rujnu i listopadu 1991. još su osnovani i logori u Šidu, Begejcima, Stajićevu, Nišu i drugdje. Ukupno je iz logora s područja tadašnje Savezne Republike Jugoslavije razmijenjeno gotovo 3900 zarobljenika, od čega ih je više od 3500 bilo u zatočeništvu na području Srbije i manji dio u Crnoj Gori. Prema službenim podacima, u srbijanskim logorima bilo je zatočeno oko 8000 logoraša, no Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora navodi kako je zbog nepostojanja evidencije taj broj višestruko veći, te da je zlostavljanju podleglo oko 300 zatočenika, dočim ih je oko 2000 preminulo čekajući slobodu. Hrvatski sabor donio je odluku da se 14. kolovoza obilježava kao dan sjećanja na zatočene i nestale.